Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Školska misao, dobrodošli u još jedan video u kojem ću vam pokazati kako kreativno ponoviti neki sadržaj. Ovaj video je zapravo produžetak jednog izazova kojim se trenutno aktivno bavimo na mom Instagram profilu, tako da tek smo na drugom danu, još se stignete uključiti, traje 7 dana, a izazov je razvijanje kognitivnih sposobnosti. I jedan od načina razvijanja kognitivnih sposobnosti je definitivno izrada križaljki. Bez obzira jeste li sada na ljetnim praznicima, ili još uvijek aktivno učite za ispite, prijemne, maturu ili slično, ovo je fenomenalan način da spojite kreativno razvijanje svojih kognitivnih sposobnosti i ponavljanje nekih predmeta ili sadržaja koje trenutno učite. O čemu se radi? Radi se o križaljkama. Križaljke su jedan fenomenalan način. Križaljka je uvijek bila nešto što je meni označavalo kao sad je učenje gotovo, idem se opuštati. I točno se sjećam da sam svaki put kada bih završila ispitni rok, to bi bilo negdje ljeti ili tako u zimi, ovisi koji je ispitni rok, uvijek kada bih završila taj posljednji ispit, otišla bih ravno, to mi je kao bilo čak i nesvjesno na prvu, poslije sam osvijestila da to stalno radim, uvijek bih otišla do kioska i kupila križaljku. I križaljka je meni označavala nešto kao sada se idem ili zavaliti na kauč ili na plažu ili uživati i pustiti mozak na pašu, ne razmišljati o silnim informacijama koje sam upravo učila za ispit, nego se opustiti i uroniti u taj jedan svijet. Uvijek me intrigirala ta ideja da mi je mozak još uvijek aktivan, a križaljka mi predstavlja jedan takav užitak. To je upravo ono što želim i vama. Križaljka nevjerojatno razvija naše logičke sposobnosti, u konačnici kognitivne sposobnosti, ona nas opušta i ona zapravo drži naš mozak u tom zdravom ritmu, da nam kasnije nije teško ponovno se vratiti na učenje, a niti ne osjetiš da nešto produktivno radiš. Divno je otići na kiosk i kupiti križaljku, međutim ja bih htjela ovu priliku koju imam i ovaj izazov kojeg sam pokrenula zapravo iskoristiti da vam pokažem na koji način upravo križaljku možete iskoristiti za kvalitetno i kreativno ponavljanje nekih sadržaja. Ja jako volim olovku i papir, što znači da ovo sve što ću ja sada ovdje pokazati možete prikazati u pomoću olovke i papira. Međutim, ja sam pronašla jednu tako jednostavnu aplikaciju koja vam nevjerojatno puno može olakšati izradu križaljki, u konačnici ponavljanje toga što trebate ponoviti. Vi znate da ja ponavljanje zagovaram vjerojatno više nego učenje, i volim prije nego što odete spavati, ako ste taj dan učili, prije nego što odete spavati barem 20 do 30 minuta, samo baciti oko na ono što ste učili toga dana. A ovo može biti izvrstan, kreativan način da upravo to učinite. Predstavit ću vam alat koji se zove Crossword Labs. Toliko jednostavno, meni je uvijek lakše papir i olovku, ali ovo je toliko jednostavno i mislim da će vam biti toliko korisno, tako da u sklopu današnjeg izazova želim ili da rješavate križaljke koje već imate kod kuće. Ako ih nemate, nemojte ih kupovati, nego izvadite nešto što ste učili ili što već znate i napravite ovakvu križaljku. To je nevjerojatno visoka dimenzija učenja i razvitak kognitivnih sposobnosti. A sad ću vam u kratkom tutorialu pokazati kako ovo možete koristiti, a vaš je zadatak da na Instagramu ili napravite ovo ili riješite neku križaljku i da ju stavite na story, tagirate me tako da mogu vidjeti vaše uratke. Ajmo sada na Crossword Labs. Dakle, ukucat ćete u Google crosswordlabs.com, odmah vam izbaci ovo, samo što će ovo biti sada čisto i prazno. Vaš je zadatak sljedeći, vrlo je jednostavno. Na vrh napisati naslov, to je naslov križaljke, ja sam stavila naslov učenje. Dakle, učenje je moja križaljka zato što ovo je samo za primjer da vam pokažem na koji način. Ako vi učite nekakvu lekciju ili nekakvu cjelinu, stavite naslov te cjeline. I ovdje, ovo će vam biti prazno. Sada, prva riječ koju upišete neka bude rješenje
koje će onaj tko rješava morati upisati u križaljku. To je rješenje. Onda stisnete tab, odnosno 1 puta razmak. Dakle, 1 puta stisnete tab, odnosno razmak i napišete pojam, odnosno objašnjenje pomoću kojeg će taj koji rješava moći upisati ovdje u križaljku. Dakle, učenje pomoću boja i simbola, to je nešto što će pisati kao objašnjenje, a rješenje je ovo, vizualno. Zatim sam stavila stil učenja u kojem se učenik kreće dok uči i odgovor je kinestetički. Zatim, gubljenje tragova informacija u sjećanju, to je zaboravljanje. Tehnike lakšeg dosjećanja, mnemotehnike. Dakle, uvijek je prva riječ odgovor, a zatim stisnete razmak i napišete pojam, odnosno rečenicu ili pitanje pomoću kojeg će onaj koji rješava moći odgovoriti. Školski predmet o prošlim događajima, povijest. Ja sam to samo za primjer, kako god. I proces koji jača pohranu informacija u mozgu, upravo ovo što danas radimo, odnosno alat pomoću kojeg ćemo to raditi, a to je ponavljanje. I to je to. Dakle, možete upisati koliko god pojmova želite. Ovako će vam izgledati križaljka. Dakle, to je predložak križaljke. Kako vi upisujete pojmove, tako se ona ovdje stvara automatski. Ovdje ćete napisati paskod, odnosno lozinku. Ja sam stavila U-Č-E-N-E. I to je nešto pomoću čega će oni kojima pošaljete ovu križaljku moći pristupiti toj križaljci. Dakle, ako želite poslati možda prijatelju ili jedni drugima šaljete križaljke, ako učite iste lekcije za isti ispit, recimo jednom tjedno jedan drugome pošaljete križaljku, vi ste ponovili i oni su ponovili zato što vi ste izradili, a oni rješavaju. Ili vi rješavate njihovu kako god želite. I stisnete save i finish i to je to. I evo je ovdje. Evo ovako izgleda križaljka koju ste vi sami napravili. Dakle, evo, pod 2. Proces koji jača pohranu informacija u mozgu. I vi upisujete ovdje. P, O, N, A, V, L, A, N, E. Ok, idemo dalje. Učenje pomoću boja i simbola. V, I, Z, U, A, L, N, O. I tako dalje, i tako dalje. Dobili ste predivnu križaljku, ponovili ste, možete ju podijeliti sa prijateljima i vrlo je lako i jednostavno. Iskoristite, napravite ovo za današnji izazov. Ako nemate križaljku kod kuće već gotovu, stavite na story, tagirajte me i ja ću podijeliti vaše križaljke. Pozdrav!